Ciu viețitor mădicea, Miroslava Ciru Blaževića, Učaslavnom hrvatskom junaku, nogometnom najvećem stručnjaku. On je svjetski stručnjak suvremeni, u narodu čovjek omiljeni. Popularnost radom je stekao, uspjehe je velike imao. Iz Travnika Ciro dođe k nama, prvo igrač bio je Dinama. Ubrzo je i trener postao, svoje obolu Dinamo dao. Ja se sjećam Cire prije rata i bijelog šala oko vrata. Komunizmu on je prkosio, Dinamovce u crkvu vodio. Posta prvaka Jugotvorevine, za 24 godine. Komunistu nisu prijedali, uvijek su nam prava otimali. Kad je Ciro vatrene vodio, Hrvatsku je našu proslavio. U svijetu postali smo treći, to je uspjeh hrvatski najveći. Trenirao Francuze, Švicarce, nedavno je vodio Irance. U ostavku je slavni Ciro dao, na vlast Račan kada je došao. Opet Ciri povjerenje dajte, za uspjehe vi se ne brigajte. Neka vodi reprezentaciju, proslavit će hrvatsku naciju. Ciro štuje naše vrhovnika, Franju Tuđman prvog predsjednika. Gospodin je još Hrvat pravi, stari pjesnik i guslar ga slavi.